poznati su parovi četvrtine finala Kupa Hrvatske u malom nogometu, a na jučer održanom ždrijebu među 8 najboljih našla se i kuglica s imenom malonogometnog kluba Vinkovci. Nakon što su u šokantnoj završnici rezultatom 4:3 izbacili Našice, vinkovački malonogometaši put među 4 najbolje momčadi tražit će protiv uspinjače Gimka. Trenutno 4. momčadi prve Hrvatske malonogometne lige. Propozicije nalažu igrat će se samo jedna utakmica, a svoje četvrtfinale Vinkovčani će odigrati u ponedjeljak u 20 sati na domaćem terenu. Ostali parovi su Alumnus Petrinčica, Novo Vrijeme, Apfel Vrgorac i Square Dubrovnik Split.